Lijepi pozdrav svima. Meni je izuzetno zadovoljstvo da uh, danas imam priliku biti zapravo evo predavač prezenter u uh, građanskom utorku. Uh, ja nisam iz Samobora za razliku od moje kolegice Andreje koja će uh, sa mnom podijeliti zapravo ovaj predavački dio. Uh, iz Zagreba sam, ali znam da je građanski utorak jedna institucija o kojoj vrijedi pričati, koju vrijedi nadalje razvijati i evo upravo zbog toga mi je silno drago da postajem i ja dio te priče. Ja sam, kao što, je već, kao što je već i naša najavljivačica najavila, ja sam Dalija, Dalija Matijević. Radim kao stručna voditeljica i u javnoj ustanovi Park prirode Žumberak Samoborsko gorje. To znači da vodim stručne poslove javne ustanove. Između ostalog, ti stručni poslovi podrazumijevaju i suradnju, dosljednu suradnju i komunikaciju sa svim dionicima i društvenim, društvenim dionicima i korisnicima zaštićenog prostora Parka prirode Žumberak Samoborsko gorje, kojeg svi vjerujem ne samo volimo, nego i smatramo da ga jako dobro poznajemo i da točno znamo koja je naša uloga u, dakle, u funkcioniranju parka prirode tu se nerijetko podkrade niz nekakvih krivih razumijevanja, pa je ovo jedna od prilika zapravo da zajedno prodiskutiramo zajedno prodiskutiramo o tim našim ulogama u funkcioniranju zaštićenih područja. Evo nas, tu smo. Mali, ali hrabri, tamo negdje gore u sjeverozapadnom dijelu Republike Hrvatske. Zgodno mi je zapravo koristiti ovu kartu. Ona se u međuvremenu vremenu mijenjala, malo je zastarjela. Dakle, broj zaštićenih područja u Republici Hrvatskoj raste. Nedavno su, relativno nedavno su osnovana još dva parka prirode koja ovdje nisu prisutna. To su park prirode Dinara i park prirode, pomozi mi reći, Zagorje. Dakle, Zagorje koje obuhvaća, obuhvaća tri planine u Zagorskoj regiji. Tako da, kao što vidite, kategorija zaštite parka prirode je sve prisutnija moderne tendencije u zaštiti prirode zapravo podrazumijevaju odmak od uh, velikih velikih područja u visokoj kategoriji zaštite, a nove tendencije podrazumijevaju zapravo da se mala ograničena područja proglašavaju u visokim kategorijama zaštite, kao što su recimo strogi rezervati, posebni rezervati i da se njima onda upravlja zapravo na način da se što više zainteresirana javnost zapravo uključuje u upravljanje njima. Sve je to posljedica ulaska Hrvatske u Europsku uniju i integriranje načela ekološke mreže Natura 2000. Molim vas, iskoristimo priliku da nas je malo. Sve što želite pitat, slobodno me prekidajte, naravno vodeći računa zapravo o interesima i udobnosti svi u nas koji smo... Aha, ovo sam zaboravila, ali vi ste i bez toga prepoznali zapravo o kojem zaštićenom području radi, o kojem zaštićenom području govorimo. Evo nas, tu smo, kao što rekao, mali ali hrabri. Ok, mi svi skupa funkcioniramo, dakle u profesionalci u zaštiti prirode, svi skupa funkcioniramo po zakonu o zaštiti prirode. To je naš krovni zakon i to je osnova našeg djelovanja taj i takav krovni zakon definira što je park prirode, koja je njegova funkcija i što se u parku prirode može dešavati. Ok, dakle, park prirode je područje koje je vrijedno, ima vrijedna ekološka obilježja, ima naglašene krajobrazne i kulturno-povijesne vrijednosti. Njegova funkcija je dakle i sve ovo ali tim redom znanstvena kulturna odgojno obrazovna i rekreativna ok dakle e, i upravo taj redoslijed je nešto o čemu zapravo korisnici zaštićenog prostora naprosto trebaju voditi računa zapravo, zapravo svi mi moramo dužni smo voditi računa o drugima, o interesima i potrebama drugih korisnika prostora. I ono što je karakteristično za tu takozvanu petu kategoriju zaštite prirode prema IUCN-u, International Union for Conservation of Nature, dakle globalno najviše stručno tijelo koje zapravo regulira zaštitu prirode, ta peta kategorija zaštite prirode u koju spada i park prirode je jako popularna i dobiva zapravo sve više na važnosti, zašto? Zato što je iskustvo i znanje u zaštiti prirode od 70 godina 20. stoljeća na ovamo pokazalo da visoke kategorije zaštite poput nacionalnog parka zapravo ne polučuju željene i očekivane rezultate zaštite prirode. Zato što kada se područje zatvori i zapravo vrlo kontrolirano se njime upravlja i kontrolirano ga se koristi. Zapravo se pokazalo da se ne postižu ciljevi zaštite prirode, da dolazimo zapravo do situacije gdje područje biva napušteno i zapušteno. Tako da niže kategorije zaštite, mozaična zaštita dovodi do toga da čovjek ostaje u vrijednom prirodnom prostoru obavlja svoje prihodovne i gospodarske aktivnosti ali pod uvjetom da, da uzima u obzir dosljednu primjenu načela zaštite prirode Kad, to sad sam vam opisala jednu idealnu sliku i ta idealna slika je nešto što želimo postići da bismo govorili o dobro upravljanom zaštićenom području. Dakle prisutnost čovjeka da, gospodarska aktivnost da, e, korištenje prostora da, ali pod određenim uvjetima, a kao što sam rekla, dosljedno vodeći računa o načelima zaštite prirode. Šta sad to znači? Evo samo jedan primjer. Lokalni čovjek primjerice na Čičariji koje je jako važno područje za očuvanje ptica ima spektakularne vrste surih orlova i bjeloglavih supova lokalna zajednica se baš sjetila da bi oni željeli tamo vjetroelektrane vjetroelektrane ne mogu ići nikako zajedno sa upravo spomenutim ptičim vrstama i to je područje posebno važno za zaštitu ptica nažalost vjetroelektrane ne mogu baš nikako Ok. I onda je reakcija lokalnog stanovništva i vi zaštitari prirode, nemojte nam zaustavljati naš gospodarski razvoj. Dakle, da, oni imaju naravno pravo na svoje mišljenje, ali isto tako zaštita prirode koja u ovim našim suludim vremenima Uh, poremećene klime, uh, uh, potrebe da, za, da dosljednije i sve progresivnije razmišljamo i primjenjujemo načela zaštite prirode i okoliša. Ta, u tim suludim vremenima kada zaštita prirode postaje zapravo pitanje života i smrti, dakle lokalnih zajednica, gradova, sela, društava dalje. u tim vremenima E, loka, e, dakle, lokalno stanovništvo je naprosto dužno gledati interese šire društvene zajednice i ne može ostvariti zapravo svoje želje gospodarskog razvoja na način koji ne vodi dosljedno računa o zaštiti prirode. Už, e, idemo dalje. <laughs> dakle, na Žumberku a, a, na, dakle, u parku prirode Žumberak i Samoborsko gorje, to je ovo područje, a, područje koje sve do nedavno je, je bilo 333 km kvadratna, ali sa točnim mjerenjem se je zapravo došlo do, točnijeg, a, a, do točnije cifre koja vam je ovdje na, a, navedena. 342 km kvadratna područje izuzetnih, Prirodoslovnih karakteristika i specifičnosti, ali isto tako i kulturno povijesnih. I jedno područje koje zapravo obiluje, obiluje specifičnostima, ljepotama, nekim karakteristikama koje se ne mogu pronaći nigdje drugdje je područje koje je prepoznato kao mjesto koje treba zaštititi u kategoriji parka prirode dakle ovdje, ovdje sam samo, samo navela nekak, nekakve male detalje koje vas mogu zapravo navesti na razmišljanje o tome zašto je ovo područje zapravo proglašeno zaštićenim ima više razloga dakle ne samo kultura povijest etnologija arheologija nego prvenstveno zapravo prirodoslovlje prirodoslovlje gdje je tradicional dakle 2098 osam pomozi mi reći 1998 je proglašena zaštita samo područje počinje funkcionirati tek onda kada profunkcionira javna ustanova dakle ali to je sada već jedan seriozni 24-godišnjak, taj naš park prirode, koji već ima nekakva kritična znanja i iskustva gdje možemo zapravo reći da da, sada upravljamo ovim područjem. E, zašto je ono proglašeno, e, proglašeno zapravo primarno zaštićenim područjem u kategoriji parka prirode? Pa upravo zbog e, Dakle, uvjeta skladnog suživota čovjeka i prirode gdje je čovjek tradicionalno vjekovima prisutan obavljajući svoje gospodarske i prihodovne aktivnosti na način koji osigurava očuvanje prirode, na način koji pogoduje bioraznolikosti, na način koji, koji zapravo pretvara ovo područje u jedan slikoviti mozaični krajolik koji je teško naći bilo gdje drugdje na svijetu. Dakle, da, područje Parka prirode Žumberak Samoborsko, Samoborsko gorje je jedinstven po svojoj ljepoti, dinamici i razvoju. E sad, što znači razvoj? Dakle, Hrvatska je, Idemo, idemo dalje. Dakle, Hrvatska je uh, zapravo trenutno zemlja koja prolazi kroz uh, društveni proces uh, u kojem uh, ruralno stanovništvo napušta dakle napušta uh, uh, područja, prirodna područja uh, odlazeći u gradove, nećemo govoriti o onom dijelu gdje zapravo, zapravo napušta potpuno svoju zemlju. Molim vas, evo znamo šta se sutra dešava pa ove, svima nam je, uh, dakle svim našim političarima su nekako puna usta tog ključnog društvenog problema s kojim se uh, susreće i Republika Hrvatska. Uh, do, uh, ljudi odlaze u gradove, ljudi odlaze zapravo u razvijenija područja da bi osigurali uh, uh, da bi osigurali zapravo sredstva za život svojih obitelji, da bi školovali svoju djecu, da bi zapravo omogućili uh, njima da postanu aktivni članovi društva koji će aktivno uh, investirati sva svoja znanja i vještine u razvoj društva koje u kojem želimo živjeti e, posljedica toga je zapravo da najveće prirodne cjeline u toj našoj prekresnoj zemlji ostaju napuštene i zapuštene žumberak i samoborsko gorje nisu imuni od e, takove društvene pojave e, tako da jako često dolazi do zapravo nekakvih konfliktnih situacija joj vi iz parka nama branite ovo nama branite uh, ono gradnju uh, i gradnju obavljanje gospodarskih djelatnosti i tako dalje doista se ne radi doista se ne radi o bilo kakvom branjenju radi se zapravo o čuvanju prirodnih prostora i dobara koje su osnova našeg ustavnog poretka i osnova za tumačenje ustava. Dakle, ne samo profesionalci u zaštiti prirode, nego ustav kaže svaki građanin Hrvatske ima dužnost, dakle pravo i dužnost prakticirati pravo, dakle svoje građansko pravo na primjereno očuvanu prirodu i okoliš to je takozvani treća generacija ljudskih prava i svatko od nas ima pravo i obavezu čuvati prirodu i okoliš i, i to je negdje osnova zapravo funkcioniranja institucionaliziranog sustava zaštite prirode koji se kao i u svakoj drugoj siromašnoj zemljici poput naše zapravo nalazi na kraju prehrambenog lanca svih ministarstava društvenih sektora i tako dalje dakle ako se govori o tome s kolikim novcima raspolaže sustav zaštite prirode onda kažem smo na kraju prehrambenog lanca jer se prvo moraju namiriti industrija ta naša silna industrija dakle u svakom slučaju gospodarstvo turizam energetika dakle razvoj, razvoj obrtništva šumarstvo poljoprivreda to su sve naravno vrlo važne privredne grane ali uvijek imaju više važnost od zaštite prirode s time da u ovim našim ludim vremenima situacija se mijenja, pa onda zaštita prirode i okoliša dobiva sve više i više na prioritetu. Posljedica toga je da svi ostali sektori su danas dovedeni u situaciju ukoliko žele raspolagati vrlo značajnim sredstvima iz EU da moraju voditi, dužni su voditi računa o zaštiti prirode i okoliša. Pa tako danas, poljoprivreda ne može više ne može više raspolagati tisućama hektara monokulture i reći da dobro obavlja svoj posao nego se mora preorijentirati mora samu sebe naučiti dakle sektor se mora transformirati i mora samu sebe naučiti kako raditi e, e, kako ići zapravo u smislu održivog ruralnog razvoja organske poljoprivrede i tako dalje pa onda šumarstvo Šumarstvo više ne može sebi dozvoliti da je isključivo orijentirano na gospodarsku dobit. Mora voditi računa o zdravlju ekoloških sustava, o njihovoj stabilnosti i kontinuitetu. A to će raditi tako što će voditi računa o dosljednoj primjeni načela zaštite prirode. Turizam. Turizam više kroz europski zeleni plan ne može sebi dopustiti da se razvija isključivo u e, smjeru masovnog turizma, već mora pronalaziti neke druge modele funkcioniranja vodeći računa o zaštiti prirode i prirodnih resursa. Promet, transport, Dakle sve više vidimo ovaj posebno u samoboru vidim jako puno Teslica prekrasnih. Dakle to nije samo ne radi se dakle samo o iskazivanju platežne moći vlasnika tih automobila, radi se o vrlo jasnoj europskoj društvenoj tendenciji zapravo prelaska na održive izvore energije evo u cijelo, to je kontekst funkcioniranja zaštite prirode zaštite prirode u republici hrvatskoj ovo su neke stvari o kojima ćemo malo specifičnije govoriti pa da vidimo zapravo evo krenimo prvo na izazove upravljanja zaštićenim područjima kao što sam rekla u zaštićenom području pete kategorije kao što je park prirode Moramo voditi računa o svim dionicima i korisnicima prostora, o njihovim potrebama i interesima i nekako ih pomiriti i izmodelirati da e, svi skupa možemo funkcionirati unutar zaštićenog područja. Uh, recimo samo za informaciju. Dakle, u nacionalnom parku vam situacija nije takva. U nacionalnom parku rangeri su bogi batine, ono kaj vam oni vele to morate poštivati. Uopće ih ne interesira vaše mišljenje. Okay? Mi u parku prirode smo zakonom dužni postupati drugačije. Okay? Evo, dakle... Očuvanje krajobrazne raznolikosti je naš veliki izazov zbog ranije spomenute izrazite depopulacije prostora. Prostor biva napušten i zapušten pa tako onaj predivni, izvorni, tradicionalni mozaični krajolik zapravo polako nestaje. Čitav prostor zauzima šuma. Sad bi neko rekao pa kaj imaš protiv šume? Nemam ništa protiv šume, ali imam protiv nekvalitetne šume, dakle sukcesijskih procesa koji zapravo poništavaju poništavaju raznolikost različitih stanišnih tipova i zapravo pogoduju tome Mnogobrojne vrste koje čine upravo raznolikost ovog područja i uvjetuju njegovu ekološku stabilnost, njegov dakle bogatstvo i obilje ekoloških servisa koji su osigurani u tom prostoru, zapravo se progresivno degradira i prostor gubi svoje značajke zbog kojih je izvorno bio proglašen vrijednim, dragocijenim, zaštićenim. A, dakle, gubi, gubimo raznolikost krajolika, gubimo raznolikost vrsta i staništa. A, čitavo područje parka prirode je uključeno, integrirano u Europsku ekološku mrežu Natura 2000. I samo za one koji, a, koji, recimo, se ne bave time, ne znaju to. A, dakle, ta metodologija Natura 2000 je specifični europski proizvod to je mreža malih zaštićenih područja koji se od 70. godina slijedom direktive o pticama, o pticama se e, osnivaju mala područja vrijedna, manja područja vrijedna za zaštitu ptica. 90. godina kreće direktiva o vrstama i staništima, evropska direktiva o vrstama i staništima, slijedom koje se osnivaju manja područja koja su vrijedna za očuvanje odabranih vrsta i staništa. Na taj način, kroz čitavu Europu dobivamo mrežu zaštićenih područja i europski zeleni plan podrazumijeva da do 2030. godine u europi bude zaštićeno 30% posto europskog kopna i 30% posto europskog mora što se tiče kopna sada smo trenutno na 18%. posto što se tiče mora jedva na 9%. ok dakle uh, uh, Zaštićivanje, zaštićivanje zapravo prirodnih prostora i resursa dešava se na razini svake članice. Dakle u Hrvatskoj smo što se tiče kopna dobri, ono ok smo, ali što se tiče mora e, daleko smo od postizanja nekakvih ciljeva, ne zato što nemamo prekrasno more koje bi vrijedilo zaštititi nego zato kada se e, neko predloženo područje za visoku razinu zaštite ide istraživat a znanost je zapravo i raspolaganje mjerljivim i usporedljivim i relevantnim znanstvenim podacima mora biti osnova za zaštitu prirode onda e, dolazimo zapravo do činjenice da ta područja baš i nisu tako vrijedna kako smo mi mislili jesu ona vrijedna u našem srcu i duši ali e, e, zapravo znanost pokazuje da su poprilično degradirana i da e, nam zapravo sustav neće, dakle globalni sustav, to jest evropski sustav koji se primjenjuje, neće dopustiti da, da proglasimo visoku razinu zaštite. ok dakle područje žumberka i samoborskog gorja je uključeno u tu europsku ekološku mrežu koja se trenutno smatra najboljom metodologijom na svijetu za zaštitu prirode i razlikuje se od onih nekakvih klasičnih tradicionalnih kao što sam rekla upravo po tome što traži prisutnost čovjeka u prirodnim područjima traži obavljanje gospodarskih aktivnosti ali sve uz prim, dosljednu primjenu načela zaštite prirode. To je razlika, to je suvremena tendencija zaštite prirode i desila se zapravo, desio se zapravo revolucionarni pomak od situacije koja je vladala zapravo nakon industrijske revolucije kada znanstvena i globalna zajednica općenito nije znala kuće šta će s tom zaštitom prirode. Ajmo sve zaštititi pa nećemo nikom ništa dati da, da se radi. Dakle, pa preko nekakve faze gdje se uočilo da ta dos, do, dosljedna zaštita zapravo ne postiže ciljeve koje želimo. Dakle, postupno smo došli do nekakvih saznanja koje evo, danas pokušavamo primjenjivati nadajući se da ćemo postići dobre rezultate. Upravljanje šumama, dakle u Šums, šumarstvo i lovstvo u parku prirode Žumberak-Samoborsko gorje je jedan, jedan, jedna situacija koja često, iz, koja često izaziva sporove. Planinari, šetači i tako dalje ne, ne mogu shvatiti zašto se šuma ruši, zašto se lovci šetaju okolo sa šumama, bože sa puškama. Dakle, i onda je to uvijek nekakvo područje gdje ima jako puno diskusija gdje dolazi do prijava i tako dalje dakle treba voditi računa o tome da se šumama gospodari prema šumsko-gospodarskim osnovama. Da se, e, lo, da se lovištima raspolaže prema lovno-gospodarskim osnovama. Dakle, da, e, e, u, da ubijena životinja uvijek izgleda ružno, ali ne mora značiti da je e, taj prizor nešto što je što ukazuje da se desilo nešto protuzakonito. Da radilište u šumi, šumsko radilište, uvijek izgleda ružno i nije nešto gdje biste željeli provesti svoje subotnje popodne uživajući u miru, cvrkutu ptica i slično. Dakle, da, svijet je katkad grub i ružan, ali se treba naoružati znanjem i iskustvom i zapravo pokušati razumjeti što se tu u ovom prostoru dešava i da možda sve to skupa ima neko opravdanje i da se zapravo vodi računa o tome da se prostorom upravlja. Okay. Širenje invazivnih vrsta je relativni novitet. To je nešto s čime se svi skupa uh, uh, suočavamo i zapravo uh, nešto što uh, još uvijek ne razumijemo u potpunosti uh, uh, obuhvat štete koje nam, na, koje nam nanose širenje invazivnih vrsta. Pa onda, uh, dakle, planinari, sportaši, rekreativci i tako dalje, svi oni imaju nekako svoje razumijevanje uloge u zaštiti prirode, uloge u korištenju prostora imamo isto tako i vandale protiv prirode ok Imamo one koji žele koristiti različite edukativne programe, žele, dakle, to obično govorimo o grupama školske djece i tako dalje koji imaju svoje potrebe, ali isto tako javna ustanova Park prirode Žumberak Samoborsko gorje ima svoj mandat zapravo podizati svijest javnosti o potrebi očuvanja prirode i održivog upravljanja prirodnim prostorima i dobrima ne bih htjela ulaziti u detalje, ali kulturni krajolik je isto tako jedan sloj zaštite ko, s kojim zapravo baratamo u parku. Ali isto tako treba voditi računa o potrebama lokalnog stanovništva, o tome da se infrastruktura i gospodarstvo razvijaju na primjeren način u zaštićenom području dakle jedna složena situacija gdje zapravo svaka od interesnih skupina je dužna voditi računa o tome da nisu jedini i da na i da zapravo smo svi skupa pozvani funkcionirati u zaštićenom prostoru na način koji koji neće štetiti prvenstveno prirodi i dužni smo zapravo pronaći negdje tu svoju osobnu i društvenu satisfakciju u funkcioniranju. Dakle, Park prirode radi ekološke akcije, vodi računa o tome da su djeca angažirana i afirmirana, dakle na smisleni, strukturirani način. Rade se kontinuirani edukativni programi, organiziraju se različite javne manifestacije koje imaju fokus na očuvanje prirodne i kulturne baštine. Uh, pokušavamo revitalizirati nekakva, uh, nekakve stare tradicijske uh, priče koje za, za koje zapravo, uh, uh, koje zapravo predstavljaju najbolji, najkvalitetniji mogući način zapravo upravljanja prirodnim prostorima i dobrima. Uh, uh, u parku ima niz poučnih staza gdje zapravo ljudi koji ih koriste imaju priliku ne samo uživati u prirodi, osjetiti da su doista dio nje, već usput i malo baratati nekakvim informacijama, kontekstualizirati to svoje znanje i interese i podijeliti to zapravo sa drugima. I evo, sve to skupa je negdje sumirano, suma sumarum. Pozvani smo surađivati, pozma, pozvani smo razmjenjivati zapravo svoje, svoja znanja i iskustva, međusobno se podržavati, voditi računa o društvenom i gospodarskom razvoju te naše prekrasne zemlje i tog našeg predivnog lokalnog kraja. Sve, sve da bismo zapravo imali pristup tim nekakvim fondovima koji su sve obilatiji, dakle, sredstva su sve obilatija. Trenutno sustav zaštite prirode prolazi kroz fazu kada raspolaže sredstvima kao nikada dosad, ali smo obavezni trošiti ih, trošiti ih zapravo strogo namjenski na aktivnosti koje jesu zaštita prirode dakle konzervacija prirode a sve ono ostalo zapravo staviti nekako sa strane prvi val investicija je, je bila izgradnja velikih posjetiteljskih centara vrlo dobro znate da je i posjetiteljski centar veliki posjet, novi posjetiteljski centar izgrađen i u našem parku prirode ali i u svim drugim zaštićenim područjima je niknulo niz posjetiteljskih centara, ali sada sljedeći val investicija ide upravo na obnove, na obnovu prirode, obnovu stanišnih tipova, ključnih, dakle prioritetnih i ciljnih stanišnih tipova koji su strogo zaštićeni, nestaju i isto tako obnova prisustva vrsta i njihovih populacija, distribucija njihovih populacija, uh, uh, koje, vrste koje imaju prioritet za očuvanje u Europskoj uniji. Evo samo da se još uh, kratko referiram na uh, posebni pravni režim zaštićenih područja. Tek je nedavno zapravo uh, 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 završen projekt kojim su vlasnici uh, Vlasnici zemlje u zaštićenim područjima odjednom u onom portalu uređena zemlja mogli vidjeti da su njihove čestice imaju karakteri... dakle upisano je da je karakteristika njihovog zemljišnog vlasništva da se nalaze u parku prirode. I dobivamo jako puno upita zašto se država upisala na moje zemljište. Ne, država se nije upisala na vaše ili njihovo zemljište, ne nego je samo reguliran pravni status zemljišta koji je i prije postojao. Dakle, vlasnici zemlje u zaštićenim područjima nisu ugražena njihova vlasnička prava da pače činjenicom da su njihove čestice unutar zaštićenih područja zapravo podiže vrijednost njihove nekretnine ukoliko razmišljaju o prodaji, a obaveze su im zapravo ono isto što smo govorili i za sve ostale društvene i interesne skupine, raspolagati svojim vlastištvom na način koji će voditi računa o zaštiti prirode. Otkup zemljišta je predviđ... otkup zemljišta od strane države je predviđen za sada samo u nacionalnim parkovima. Uredno uredno kod nas su angažirani volonteri dolaze volonteri europskih snaga solidarnosti već nekoliko godina za redom dakle grupe studenata iz čitave europe koje se ko, za koje sada imamo čak i kapacite, smještajne kapacitete i jako smo ponosni na, na, na to dakle obično Uh, tridesetak do četrdesetak mladih ljudi iz čitave europe provede svoje ljeto u parku na aktivnostima sanacije ilegalnih odlagališta otpada i na aktivnostima obnove odabranih ciljnih staništa. Pa ih onda tako koristimo da zajedno sa našim sezonskim djelatnicima rade na čišćenju bazofilnog creta u samom središtu zaštićenog područja, u košnji, malčiranju, u čišćenju lokvi koje, koje smatramo jako vrijednim prirodoslovnim dobrima u našem zaštićenom području ali uvijek se zapravo proteže dakle njihovo prisustvo i njihovu aktivnost u zaštićenom području prožima i to uvijek pod ćemo suradnja s lokalnim stanovništvom. Dakle, ti mladi ljudi jako vole uh, uh, tamo po Sošicama i okolnim selima uh, pomagati u uh, vrlo često staračkim domaćinstvima, uh, cijepajući drva, uh, radeći nekakve lakše, lakše, a ponekad i teže fizičke poslove. I uvijek je to prilika za nekako lijepo novo iskustvo i uh, uključimo ih i u nekakve specifične ekološke akcije. Primjerice, prošle godine smo ih vodili uh, na kupu i na dobru na uklanjanje signalnog raka koji je uh, invazivna vrsta koja in, invazivna vrsta raka koja u našim vodotocima uh, potiskuje autohtone vrste rakova. Dakle, jedno li, jedna lijepa prilika lika zapravo za angažman mladih ljudi u zaštiti prirode. Korporativno volontiranje je sve aktivnije i sve privlačnije velike firme, organiziraju te takozvani team buildinge za svoje ljude, ali sada ovaj puta na način ne da se masiraju, namirišavaju uh, i uživaju u isparenjima sumpornih, uh, sumpornih toplica, nego da izvole biti korisni. I onda dođu ovdje kod nas u park i onda naša, na, naš najveći problem je da im nađemo svrhu i smisao da odrade nešto u parku što nama treba svi parkovi kao što sam rekla zaštita prirode je na kraju prehrambenog lanca ok dakle raspoložemo malim novcima malim brojem ljudi nemamo kapacitete e onda smo naprosto dužni iskoristiti trenutni, trenutni društveni proces gdje velike firme žele Trošiti žele da njihovi djelatnici troše svoje vrijeme na takav način. I onda mi imamo posla smisliti njima posao. I, I razvijamo svoje kapacitete u tome i postajemo sve bolje i bolje u tome. Pa onda sada više oni nije samo da čiste smeće nego onda i pomažu u nekakvim građevinskim, građevinskim radovima u našim posjetiteljskim centrima, pomažu nam u obnavljanju naše infrastrukture, u čišćenju, u čišćenju staništa, travnjačkih staništa i sl. Isto tako, podrška lokalnom stanovništvu je uvijek nešto što ako je ikako moguće, vrlo rado odradimo sa korporativnim volonterima evo do individualnih volontiranja evo tu nam je naša gita mogu gita od, odmah dakle gita je dakle, učenica iz samobora koja će iskoristiti zapravo priliku da obavezu obavljanja svoje stručne prakse odradi u parku prirode žumberak samoborsko gorje Nadam, nadamo se da će ovoga ljeta to biti korisno i lijepo iskustvo za nju Uh, ne, nisam sigurna koliko vas je imalo priliku biti u centru u Sošicama. To je taj novo izgrađeni posjetiteljski centar uh, gdje zapravo imamo mogućnost smještaja uh, volontera koji dolaze preko programa uh, Europskih snaga solidarnosti, ali isto tako i volonteri koji dolaze preko po, o, programa Erasmus e, isto tako imaju priliku e, zapravo uživati u našim novim novcatim smještenim kapacitetima, jako fensi sve to skupa e, i pomagati nam u radu sa, posebno u radu sa posjetiteljima parka Priro. Evo, To je nešto što smo evo već spomenuli, ovo nije moja prezentacija, sve u redu Andreja, ali dakle, svakako se trudimo pažljivo planirati i pažljivo provoditi naše programe kako bi ti mladi ljudi koji su došli iz cijele Europe otišli iz našeg područja sa dobrim iskustvom i dobrim razumijevanjem sustava zaštite prirode. Evo ovo je jedna lijepa fotografija mladih ljudi od prošle godine koji su se uključili u pomaganje dakle, lokalnom stanovništvu kažem obično se radi o jednostavnijim fizičkim poslovima koje oni s veseljem i lakoćom odrade a uh, možete samo zamisliti koja je to vrsta potpore uh, starijim ljudima Ima tu svašta. Dakle nije to sam nije lako provesti u divljini uh, mjesec dana, jel tako? Mjesec dana oni budu ili koliko tri tjedna, ok. Dakle, jedna grupa bude tijekom tri tjedna i zapravo moraju odustati od svih onih ugodnosti koje im pruža njihov, njihov urbani način života. To su uglavnom djeca koja dolaze iz velikih gradova nezaboravno iskustvo zapravo zajedništva i nezaboravno iskustvo obavljanja nekih aktivnosti o kojima oni zapravo ne znaju ništa je svakako iskustvo koje ih transformira i kao osobe i kao buduće stručnjake a da ne govorim o tome koliko su korisni i koliko divlje odloženog otpada iz zaštićenog područja uspiju izvući. Jako su pritome minuciozni, fini, dakle fino skupljaju i najsitniji otpad doista pokazujući koliko vode računa o zaštiti prirode u nekoj zemlji u kojoj, o kojoj zapravo sve do sada nisu gotovo pa znali ništa. Ovo je nekoliko primjera ovih korporati, korporativnog volontiranja gdje dolaze ljudi i uključuju se, provedu zapravo obično jedan dan tijekom vikenda na, nekakvom, na nekakvoj aktivnosti čišćenja čišćenja otpada na odabranom području u parku prirode. Dakle, čitavu priču, čitavu priču o uključivanju volontera smatramo izuzetno važnom i zapravo ju razvijamo. Razvijamo ju na način da sve više i sve dosljednije komuniciramo sa svojim korisnicima. Dakle molim vas, prenosite ovu priču zajedno, potičite posebno mlade ljude za koje mislite da bi imali u tom kontekstu nešto za naučiti, da nam se jave, da zapravo zajedno s nama oblikuju nekakve kreativne i produktivne načine upravljanja ovim vrijednim zaštićenim prirodnim prostorom i da se uključe na najrazličitije načine u te aktivnosti, dakle od nekakvih znanstvenih stručnih praćenja stanja pa do vođenja recimo dječjih grupa, organiziranja nekakvih ekoloških kampova, dakle doista nekakav manevarski prostor za djelovanje gdje se veliki, velika e, lepeza znanja i vještina može iskoristiti upravo u službi zaštite prirode evo hvala vam puno e, bilo, bi mi, bilo bi mi jako drago kad biste mi e, malo dali svojih komentara eventualno postavili neko pitanje ako e, ako mislite da bi trebalo još nešto pojasniti i slično. Hvala vam puno.